Vježbanje lijeve ruke. Dakle, kako vježbam lijevu ruku, to je kako općenito vježbam tehniku. Dva su načina. Jedan je dosta tehnički, gimnastički. Dakle, vježbam određene funkcije u ruci koje trebaju biti jake. I to vam neću sad pokazivati, jer mislim da nisu baš pretjerano zanimljive, a i zahtijevaju ovako dosta objašnjenja. Ali ću vam pokazati drugi dio vježbanja, a to je glazbeni dio. Dakle, određene te elemente koje vježbam gimnastički, odmah pokušavam, kako bi to se izrazio, odmah pokušavam pretvoriti ili vježbati na način da stvaram nekakvu glazbu, ili improviziram, ili jednostavno stvorim neku vježbu koja će mi poslije poslužiti za improvizacije ili za skladbe. I naravno, svaka ta vježba koju ću skladati ili koju improviziram ima vježba određeni problem. U ovom slučaju je to lijeva ruka. Dakle, kako ću vježbati lijevu ruku? Jednostavno daću njoj brze note umjesto da desna svira. Dakle, neću puno u desnoj brzih nota imati nego u lijevu. Sad, da bi stvorili išta trebaju nam sheme koje ćemo dobiti iz polifonije. Dakle, recimo da smo u D-duru, imamo recimo shemu koja se zove herc. Ako znate Čajkovski valcer, recimo to je herc shema. Ako znate Harry Potter, to je herc shema. Dakle, tehnički, što se događa u herc shemi? Ako postavite recimo imamo 3 glasa, u D-duru bi to bilo D, fis, A, po tercama. Namjerno neću zvati to kvintakord, postoje razlozi, a o tome možete čitati u mojim postovima. Dakle, imamo D, fis, A, donji ton stoji, znači držimo ga, a gornja dva se pomaknu za jedan ton prema gore. I vrati se. I to zovemo herc. Ok? I sad, kako to elaborirati za lijevu ruku, kako to aranžirati instrumentalno da zvuči virtuozno, a ne ovako zborski? Evo, ovo je kao zbor da pjeva ili klapa, ili mislim može i klavir tako svirat naravno, ali ako želimo konkretno vježbati virtuoznost, onda moramo imati brze note. I sad, kako ćemo od ovoga stvoriti brze note? Vrlo jednostavno. Prvi akord koji je nastao je ovaj. Imamo tonove D, fis, A. Sad, ako ja to želim, kad radim pasaže, one mogu ići prema dolje, mogu ići prema gore. Recimo da odaberem da idu od D i sad da idu prema dolje. Onda ću napraviti recimo D, fis, A, dakle može biti obična rastvorba. Tako, najobičnija rastvorba. Ali može biti i nešto mrvicu zanimljivije, na primjer da svaki ton ukrasite sa donjom sekundom. To znači da dodate, vrlo jednostavno, samo dodate i onda sad to vježbam. Ok, i sad ako idemo to staviti u nekakvu mjeru, nekakvi puls, imamo na kraju šupljinu. Vrlo ćemo jednostavno ispuniti. Ako smo ovo imali prema dole pasažu, sad ćemo na tu zadnju dobu dodati pasažu prema gore. Ali ćemo dodati običnu rastvorbu, jer ako nastavimo u istom stilu, malo je predugo i onda nekako ne zvuči, muzički ne zvuči baš lijepo, koliko ovo ljepše zvuči. Jer je dovoljno 1, 2, 3, 4. 4 dobe dovoljno, kao recimo da smo u četverodobnoj mjeri. Sad isto to napravimo sa ovim, dakle imali smo D, fis, A, gore smo pomakli na D, G, H. Dakle, isto ćemo to napraviti. Dakle, idemo iz početka.
nam recimo ne treba, ali ajmo reći da je nekako logično da sad dođe modulacija, s obzirom da ovo nije sad neka skladba koja je ne znam koliko je duga, možemo odmah modulirati. Ako idemo iz D dura, najbrža modulacija nam je do A dura. Dakle, kako ćemo modulirati iz D dura do A dura najbrže? Vrlo jednostavno. Ako je ovo D dur, sopran koji je u ovom slučaju A, samo njega popnete gore na H. Znači imamo defis A, defis A se pretvori u defis H. I ok, dakle na taj način smo dobili kao nekakav priner u A duru. Ako se sjećate, priner je la, sol, fa, mi. Dakle, ako smo u D duru, sad ovdje u ovom je la, taj fis postaje la i onda sol, fa, mi. I eto nas u A duru. I sad opet gledajmo muzički, možda ne trebamo nastaviti na ovaj način tarara, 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 nego recimo tu ćemo promijeniti, tu recimo možemo staviti rastvorbu koja je, recimo da ide ovako. I onda imamo, došli smo do A dura. I sad ako sve to odsviramo od početka do kraja, dobijemo ovakvu glazbu. Na kraju sam dodao malu ljestvicu, 2 puta, čisto da lijepo završimo u tom A duru. Eto ga, ovo je jedan primjer vježbanja. Naravno, da li je ovo maestralna skladba? Nije, ali nije ni tome ni poanta. Dakle, poanta da se određene tehničke stvari na kojim umjetnik vježba, u ovom slučaju ja, dakle lijeva ruka moja, za koju smatram da nije dovoljno razvijena, da napravim nekakvu glazbu od toga koja je u ovom slučaju služi mi kao vježba, ali ako krenem improvizirati, na primjer, nešto u D duru i recimo da je onda mi to posluži u improviziranju ili skladanju. Eto ga, nadam se da ste uživali, da ste naučili nešto novo i da ćete možda vi to iskoristiti u vašem glazbenom obrazovanju.